Zdravo! Evo nešto zanimljivo. Je li tržište Bitcoina uračunalo nominaciju Kevina Warsha? Je li tržište Bitcoina uračunalo nominaciju Kevina Warsha? Politika i kriptovalute. Politika i kriptovalute u posljednje vrijeme kreću se sve usklađenije. Primjerice, pobjeda američkog predsjednika Donalda Trumpa 2024. godine, nakon što je otvoreno podržao kriptovalute, istaknula je koliko ta dva svijeta mogu utjecati jedan na drugi. S obzirom na ovaj kontekst, ne čudi da se nesuglasice oko nominacije Kevina Warsha za sljedećeg predsjednika Feda počele prelijevati i na Bitcoin BTC, pogotovo jer investitori pokušavaju procijeniti dugoročne implikacije ove odluke. Tržište ne predviđa bikovski trend. Međutim, s obzirom na pad Bitcoina od 14 u proteklom tjednu od nominacije, jasno je da tržište još ne predviđa bikovski trend. Što je još važnije, američka imovina u cijelom području također pada zajedno. Izvor Bloomberg. Zašto je ovo važno? Pa to pokazuje da pad BTC-a nije uzrokovan faktorima specifičnim za kriptovalute. Umjesto toga, investitori koji su se kladili na reflaciju postali su oprezni, zabrinuti da bi Warshove politike mogle smanjiti likvidnost. Za kontekst, reflacija je kada se gospodarstvo stimulira za poticanje rasta nakon razdoblja usporavanja. To obično znači veću. Hvala što ste gledali. Pretplatite se za više sadržaja.